Kako dodati podsjetnik? Na mobilnoj aplikaciji potrebno je da uđeš u željeni TV kanal. Klikom na ekran otvorit će ti se EPG traka. Izaberi jedan ili više budućih TV događaja koje želiš dodati u podsjetnik. Pritisni dugme Dodaj u podsjetnik. Dodate podsjetnike možeš vidjeti u podešavanjima pod opcijom Podsjetnik. Ovdje možeš podesiti i koliko ranije želiš da te aplikacija obavijesti o događaju. Obavještenje će biti prikazano na početnom ekranu telefona, čak i ako nisi u aplikaciji. Odabirom notifikacije otići ćeš direktno na TV događaj za koji si dodao podsjetnik. Na Smart TV uređaju uz pomoć daljinskog upravljača pritisni 2 puta dole. Kretanjem na desno izaberi TV događaj koji želiš dodati u podsjetnik. Odaberi opciju Dodaj podsjetnik, nakon koje ćeš dobiti obavještenje da je isti uspješno kreiran. Podsjetnik će se prikazati na sredini ekrana pre početka događaja. Odaberi opciju Gledaj. Sve podešene podsjetnike pronađi u podešavanjima. Odabirom opcije Podsjetnik. Na istom mjestu odaberi koliko minuta ranije želiš da te aplikacija obavijesti o događaju.